kako predvidjeti tijek multiple skleroze u dječjoj dobi, pa kao i odraslih, vrlo teško. Ono što znamo da je najčešći oblik multiple skleroze u dječjoj dobi relapsno remitirajući, što znači da se jedan simptom može pojaviti, trajati jedno vrijeme i nestati. Potom se može nakon određenog vremena pojaviti isti simptom ili neki drugi simptom koji liječnik nadležni može i ne mora prepoznati. Tijek bolesti u dječjoj dobi zapravo može uvelike ovisiti i o dobi djeteta. Ono što znamo sa sigurnošću za dječju dob je da je bolest puno agresivnija i da je broj relapsa puno veći nego u odrasloj dobi.